srpnju, kad sam bila u 7. mjesecu trudnoće. Nazvala me moja rukometna partnerica Emina i saopćila mi je vrlo uznemirena da je vidjela na web stranici naše udruge Hrvatskih rukometnih sudaca da su nas izbrisali sa međunarodne liste sudaca. Mi smo bili u šoku i u nevjerici, nismo znali zašto su tako nešto napravili i zašto sada kada smo u trudnoći i u mirovanju. I pokušali smo kontaktirati predsjednika udruge i predsjednika struke koji slaže te liste. No, međutim, oni nam se nisu javljali na telefon. S obzirom da nas Europska i Svjetska rukometna federacija nije obrisala sa svojih lista, mislili smo da je došlo do nekakve greške i da će se sve izgladiti do našeg povratka na terene. U siječnju 2015. vraćamo se ponovno suđenju u Hrvatskoj. U veljači 2015. dobivamo od Svjetske rukometne federacije poziv da idemo suditi Univerzijadu u Koreji. Na taj poziv se oglasio Hrvatski rukometni savez sa izričitim negodovanjem za tu našu nominaciju i predložio je Svjetskoj rukometnoj federaciji da za taj turnir nominira bilo koji drugi sudački par na svijetu, te im je poručio da mi nismo nominirani od strane upravnog odbora HRS-a za europske i svjetske utakmice za tu sezonu i da se pridržavaju takve odluke. Europska rukometna federacija je bila začuđena i tražili su od Hrvatskog rukometnog saveza objašnjenje za takvu odluku. Također su im poručili da u slučaju trudnoće oni ne brišu sudački par sa međunarodne liste, već što više računali su na nas da ćemo nastaviti suditi njihova natjecanja. No, međutim, Hrvatski rukometni savez je na njihove sve upite opetovano odgovorio samo poštite našu odluku bez ikakvog objašnjenja. Nakon toga smo se obratili i usmeno i pisanim putem Hrvatskom rukometnom savezu i našoj udruzi rukometnih sudaca i na službenu pisanu zamolbu da nas vrate na međunarodnu listu sudaca kako bi mogli suditi tu Univerzijadu u Koreji. One su nam samo dali negativni odgovor i odbili su naš zahtjev bez ikakvog obrazloženja. Oni računali da žena koja je trudna i koja se nalazi u tom najosjetljivijem periodu u svom životu zapravo se nema snage boriti za svoju poziciju i da ćemo se mi najvjerovatnije samo fokusirati na porod, na trudnoću Ines Bojić i pravobraniteljici. Pravobraniteljica je na temelju našeg slučaja zapravo uputila i Hrvatski rukometni savez i udrugu na sve moguće zakone i europske i hrvatske i ustav koji se tiču diskriminacije i na temelju trudnoće. I na kraju im je i naložila da nas vrate na međunarodnu listu sudaca, no međutim, uvidjeli smo da smo reagirali prekasno i da je cijeli taj proces koji je išao preko pravobraniteljice zapravo trajao presporo za trenutnu pomoć našoj karijeri. I što je vrijeme više prolazilo, to smo osjećali sve veći i veći antagonizam od čelnih ljudi Hrvatskog rukometnog saveza i udruge sudaca, te smo oba dvije zaključile da mi ne možemo više raditi sa tim ljudima i zato smo 2015. u kolovozu, nakon 15 godina članstva, tražili ispis iz udruge Hrvatskih rukometnih sudaca. Činiti bez straha, da u ovoj presudi mogu naći jedno sudsko uporište i da znaju da im to, barem to im nitko ne može oduzeti za vrijeme dok su trudne i dok su na rodiljnom dopustu. Isto tako se nadam da će svi hrvatski savezi i udruge biti ponosni na svoje članice i žene u budućnosti i da će ih isticati kao odlične promotorice svoje države na međunarodnoj sceni.